Drage Hvarke i dragi Hvarani, u nedjelju je drugi krug izbora za gradonačelnika grada Hvara. Ovim putem vas pozivam da u nedjelju podržite Juricu Miličića, kandidata Hrvatske demokratske zajednice. Program koji Jurica zajedno sa kolegicama i kolegama koji su već neki od njih izabrani u vijeće grada Hvara predstavio za bolji Hvar, po mom mišljenju, ima one ključne prioritete boljeg razvoja hvarske infrastrukture, kvalitetnijeg prometnog povezivanja, povećavanja zaštite zdravstvene na otoku Hvaru, investicija u projekte koji se odnose na turizam, većih mogućnosti za mlade, te ukupne prepoznatljivosti Hvara kao jednog od ključnih hrvatskih dalmatinskih brendova kojem ću kao zastupnik u Europskom parlamentu nastojati maksimalno pomoći u godinama koje su pred nama. Za bolji for i za Juricu Miličića.